Župan Stipe Zrilić s najbližim suradnicima za jučerašnjeg posjeta Zadarskom arhipelagu posjetio je dva zadarska bisera, otoke Rabu i Silbu, gdje se upoznao s aktualnim problemima mještana. I dok Ravljani prigovaraju, Silbljani slave. Nećemo kaveze u Ravskom kanalu. Riječi su predsjednika mjesnog odbora Rave Mate Mavara upućene županu. Riječ je o kavezima za uzgoj riba koje je tvrtka Delmar postavila u kanalu, ne bi li povećala svoju godišnju proizvodnju bijele ribe. Ravljani smatraju kako uzgajalište riba značajno reducira lovno područje u Ravskom kanalu, narušava prirodan sklad, smanjuje plovni put i uvelike utječe na zagađenje mora, što je mještanima nedopustivo, prije svega jer grana od koje ovisi njihova egzistencija jest turizam. I dok županija pokušava naći kompromis, mještani ga ne prihvaćaju. Mi ćemo morati svoj stav donijeti, sad kakav će biti, ja sad točno ne znam i da li po meni bi trebalo ovdje ići na jedno kompromisno rješenje da pomorsko dobro za koncesioniranje bude u funkciji razvoja, ali naravno da i mještani budu zadovoljni, ne želimo raditi nešto što ne bi bilo na zadovoljstvo mještana koji ovdje ima, nažalost nema ih puno, ali ima ih. Kavezi ne u Ravskom kanalu. Na Silbi sasvim drugačija priča. Damir Jurjević primjer je kako se gospodarstvo razvija i na najudaljenijim zadarskim otocima. 70.000 zasađene vinove loze i 5.000 stabala maslina rezultat su višegodišnjeg ulaganja i truda ovog silbljanskog poduzetnika. Radi se sve po naputku struke, po programu održivog razvoja na otoku Silbi. Ovo je prvu godinu koji će biti prihod, očekivani je oko 500.000 kuna. Do sada su uložena sredstva 2,5 milijuna eura. Oduvijek je Zadarsko otočje predstavljalo jedinstveno prirodno područje, specifično geološki oblikovano, okruženo morem najveće kakvoće, gotovo svima, pa i pukim prolaznicima pruža nezamislivo iskustvo. Zaključak je radnog posjeta.